Zadatak je smiješni ljudska sudba. Ljudski život snoviđenje strašno. Čovjek izgnat za vrata čudestva, on sam sobom čudo sočinjava. Čovjek bačen na burnu brežinu, tajnom rukom smjeloga slučaja, siromašan bez nadziratelja pod vlijanjem tajnoga promisla. Sjeća prve svoje slave. On snijeva presretnje blaženstvo. Ali njegovi snovi i sjećanja kriju mu se jako od pogleda. Bježe hitro u mračnim vrstama. U ljetopis opširni vječnosti. Samo što mu tamnijem prolaskom trag žalosti na dušu ostave, te se trza badava iz lanca da za sobom pronikne mračnosti. Čovjek, bačen pod oblačnu sferu, primal ovdje oba začatija, jer mu ovdje dvostruka koljevka. Snom je čovjek uspavan teškijem, u kom vidi strašna priviđenja. Jedva se predijelit može da mu biće u njima ne spada. On pomisli da je neke pute od sna ovog oslobodio se. On je tada sebe utopio u sna carstvo tvrđe i mračnije i na pozor strašne snoviđenja. Čovjeku je sreća nepoznata.
Prava sreća za kojom vječno trči, o njoj ne zna mjere ni granice. Naše žizni proljeće je kratko. Znojno ljeto za njime sljeduje smutna jesen i ledena zima. Dan za danom vjenčaje se tokom, svaki našom ponaosob mukom. Nema dana koji mi želimo. Čovjeka je jedan hram vozdignut, zla obitelj tuge i žalosti. Svaki smrtni na zemlji rođeni ovom mračnom obitelju vlada, pod koje se svodom otrovnije mučenija vremena gnijezde. Ovo gorko nasljedje ljudsko, čovjek čojku, čovjek sebi dava, najsretniji ga iz ništa stvaraju radi smrtne tužne armonije. Točke svake, pogledaj čovjeka. Kako hoćeš, sudi o čovjeku. Tajna čojku, čovjek je najviša. Tvar je tvorca, čovjek izabrana. Ako istog sunce svijetlo rađa, ako biće vrijuće sjajne, ako zemlja priviđenje nije, duša ljudska jeste besamrtna. Mi smo iskra u smrtnu prašinu, mi smo luča tamom obuzeta. Zli Tirjani, duše besamrtne, mračni li vas oblak pokrijeva i sve vaše posljedovatelje? Vi ste ljudsko ime unizili i zvani je pred Bogom čovjeka. Jednačeć ga sa beslovesnošću, nebu grabeć iskru božestvenu, u Skotskoj se leći mrtvilo. Teško li se u polet puštati na lađici krila raspetijeh, bez kormila i bez rukovođe, u beskrajni okean vozdušni, gdje su sunca samo kaplje svijetle, a mirovi jedva vidne iskre, gdje užasne bure gospodstvuju, oka smrtnu otvorit ne daju, već ga gone u mračno žilište, Bog zna kakvom sudbom naznačeno. Tvorca osvještana, ti koje je ime svuda sveto, do granice zraka svijetlijeh. Zaštiti me štito mogućijem, od oluja korablje krušnije. Evo žrtva s oltara čistoga, ne dadu joj pravo k nebu ići, na koga je slavu sažežena. Po
Bog ubio tu besputnu silu koja tvoje popire zakone, koja puni mrakom i užasom naš horizont i našu sudbinu. Strašnom burom razdječanu sinu meni zraka pred očima. Ja sam duše tvoje pomračene zraka sjajna ognja besmrtnoga. Mnom se sjećaš što si izgubio. Pojmi dakle besamrtna tvari, strašno tvoje s neba padenije i vremeno tvoje zatočenje u judoli tuge i žalosti. Istrgni se, iskro božestvena, iz naručja mračne vladalice. Podigni se na svijetla krila, raspali se plamom besmrtnosti. Skini mene sa očih mojih neprozračnu smrtnost i zavjesu. Tupe moje otrgni poglede od meteža ovog ništošnoga. Da opširno vidim kolijevku, kojoj se vječnost odnihala, iz koje je u krila udrila, u beskrajni prostor ulećala, gdje srađaju sunca i mirovi, gdje vjenčano biće začatije. Usta polet iskro božestvena, krug smo davno prešli vošmošnosti. Sve što blatnoj zemlji prinadleži, to o nebu ponjatija nema. Hajde za mnom po zračnom brijegu, te obodri uhiljenu dušu veličestvom neba raznesenu. Ti si iskra za nebo stvorena, šta tek ljudskoj vuče kolijevci? Gdje kukanje i plač okrunjeno, gdje vjenčana glupoš satirjanstvom, gdje se samo rad nesreće ljudske bogotvori Cezar s Aleksandrom? Gdje zlo gnusno svakda toržestvuje, gdje svak znam od razdora nosi, gdje gniloća duše kamenuje. Sevo na izvor čudesa, sad na sebo u carstvo svjetlosti. Ovdje naše sile iščezaju kao pogledi u toku vremena. Mjesto očih da dva sunca niknu. Odavde je prva iskra sjekla, u predjele noći uskočila i svjetlosti oblik pokazala. Odavde se sa svjetlošću prva svemu biću nasmijala zora.
tu rećaše vječnost okrunjena. Vješto svoje polete snovaše na krilima tamo i ovamo, časom u vrh, časom u nizinu. Za njom vrijeme sa velikom hukom na zefir nasljedovaše krila. U široke svoje kolovrate neće li je kako uhvatiti. Hiljade ti Božijeg duhovah po brijedom tumarah u svijetu i stvarah u različne predmete. No prividna njina tvorenija bježahu im od slaboga vida, ka što kule snoviđenja bježe. Ja sam jedan koji stvarat mogu, jednome je sve pokorno meni, u prostore i za prostorima, da od svete odstupim dužnosti, mrak je carstvo bi ostalo vječno. Koliko sam ja posla imao dok sam vrijeme oteo mrakama, iz njinoga lanca i tamnice puštio ga da leti svobodno. Bješe grdno jedno mračno carstvo, svuda svoju vladu raširilo i njegovi nakazni likovi ulazahu u polja nebesna. Vrijeme će k toj cijeli doći da se bezne mračne osvijetle. Zažega sam ja plamene bure u predjele noći haosa, te mi bude sunce njih. Tamo svjetlost užasne pobjede nad nijevim carstvom održava. Rasprostranja svijetle granice poziva na slatko bitije, mnogobrojne zatočnike tame. Mračne točke kad niđe ne bude, do predjelah niti za predjele, kad joj oblik pregnusni pogine, kad svi kraji zaplamte svjetlošću. Prostor mraka i prostor svjetlosti, da se cijela ova dva prostora u šar jedan zraka svjetlije preobrati pravilno sliju. I šar ovaj da se pruži pravo, u najtanju što moš postići žicu, preko ravni užasna prostora, ovaj prostor što bi ova žica sa tančinom svjetlom proniknula, u prostoru onom užasnome bi ti bio samo jedna točka. Pa on tamo po svojoj zičudi da sastavlja novi krug nebesa. Rob gluposti, vrag poretka opšteg. Mene li se stidi čestovati koji nosam okean vozdušni, nasijao sjajnim ostrovima i vjenča ih svetim magnetizmom, te pogledom jedan drugog drži.
obrati se dušo izgubljena, proli tople suze pokajanja i žen tamu i slijepa uma. Sva blaženstva neba, dok postignem moje namjerenje i pravilo drugo biću dadem. Ne poznajem ime svemoguće, s kojim mi toliko grozite. Što se gordi neprijatelj diči da je to Bož mene satvorio i svijetle moje legione. Tajni slučaj naš je otac bio, da pravilo biću sačinimo i gordosti metnemo granicu. Veličinu prvijeh nebesah iznenada rok užasni stiže. Nekakva ti pogubna sudbina uskoleba prostori mirove. Mirogubni stresi začestiše čaš suđeni zazvoni svjetlosti, k pogibiji krenuše nebesa. Zatutnjaše nebesne ravnine, boj se uždi među besmrtnima u najviši stepen svirjaposti. Na šar mračni ne obdjela neki, nas baciše da lance nosimo, gdje blaženstva spomenišće zala, gdje mračnošću sfera uzbunjena. Nemilosno vjerne sluge neba zločeraju svijetloga dana, na nebesnu dognaše granicu, stup veliki mračni sačiniše od vječnoga svoga padenija. Sjajnog neba do propasti ada, te u strašnu vidu dubijaše. Šar će ovaj bit sastavljen mali od haosa i mračne prašine. Stihije ću na njem poumjerit, a vremenu nepostojnost dati. Čovjek volje ostaje slobodne. Njegova će duševna tablica s obje strane biti načertana, s dva sasvijem protivna zakona. O nevini sinovi prirode, o mudrosti prosta najsjajnija, do rođenja svijeta istinoga, vi presretni poklonici sunca, vi ste vjerni nebesni sinovi, vaš svjetila luče životvorne nose k tvorcu lučah istočniku, luč je sjajna bogoslovija vam, luč vam žertvu u nebo uvodi, luč vam tvorca osvjetljava dušu. Divnoga sada viđenija, sunce pravde i zemlju ogrija, hram se mračni zasja zatočnika, robovima olakšaše lance.
Zvanije je svješteno poete, glas je njegov neba vlijanije, luča svijetla rukovoditelj mu, dijalekt mu veličestvo tvorca.